tražim maksimalnu aktivaciju gradskog poglavarstva da se ta dva projekta ove godine dovedu do kraja, poglavito za školu govorim. A vrtić je trebao biti već jučer, ali ga nema. Da su nove gradske službe završile natječaj 2021. godine, mi bismo danas već imali tu izgrađeni vrtić, a ne bi se tražilo rekonstrukcije mjesnog odbora da se rade novi vrtići. Gradonačelnik Tomašević najavio je 300 milijuna kuna suficita u proračunu za 2022. godinu. Proračunu od rekordnih 15 milijardi i 100 milijuna kuna. Mnogi će reći da to nikakav problem neće biti za Tomaševića, jer je opće poznato da on zapravo ne provodi projekte, dakle ne troši novac pa može uštedjeti. Možda je to najbjelodanije na primjeru gradnje dječjih vrtića. Naime, bivša vlast i Bandićeva administracija napravili su kompletne projekte za gradnju dječjih vrtića i trebalo je samo zakopati prvu lopatu. To naravno gradonačelnik Tomašević ne radi. On kontrolira, cijelo vrijeme gleda što je tu sporno u tim Bandićevim projektima i sve stoji, a novac se ne troši. Otuda i 300 milijuna suficita kako planira gradonačelnik Tomašević za kraj godine. Nalazimo se na mjestu gdje je predviđena izgradnja dječjeg vrtića za naše naselje Borovje. Projektna dokumentacija za naselje i za dječji vrtić u Borovju je napravljena 2011. godine i intenzivirano je zbog rasta samog naselja, izgradnje samog naselja 2021. godine gdje je trebao grad Zagreb nakon promjene vlasti, znači dolaskom gospodina novog gradonačelnika Tomaševića, samo nastaviti projekt koji je već bio uhodan i koji je trebao u biti riješiti sve probleme za djecu ovog naselja. Međutim, to do dana današnjeg nije napravljeno. Povratne informacije zašto nije napravljeno nemamo. Nema nikakvih objašnjenja ni u javnim sredstvima, u javnim medijima. A isto tako moram napomenuti da je naselje unazad godinu dana dobilo preko 500 stanova novih. To znači da je fluktuacija i doseljavanje novog stanovništva bar 2000 ljudi. Po nekakvoj procjeni to će biti bar 300 do 400 djece. Vezano na to imamo problem i sa osnovnom školom. I u osnovnoj školi smo intenzivirali da se napravi dogradnja škole od 9 učionica kako bi zadovoljila budući kapacitet i dolazak nove školske djece u ovo naselje. Međutim, i to do dana današnjeg nije riješeno, mada je u sazivu bivšeg gradonačelnika i u bivšem sazivu nas vijećnika bilo planirano i izvedena je sva dokumentacija vezana za dogradnju i vezanu za početak dogradnje osnovne škole Borovje. To je trebalo po onome što smo mi planirali u ono vrijeme biti ove godine u 9. mjesecu završen projekt. Međutim, isto nema nikakve povratne informacije, sve je stopirano i dalje stoji tako kako je. Nalazimo se na prostoru gdje je trebao već biti izgrađen dječji vrtić u Žitnjaku. Da smo izgradili ovdje dječji vrtić, oslobodili bi se kapaciteti u osnovnoj školi Žitnjak u Petruševcu, ne bi se radilo u 3 smjena. Ali naše gradske službe, radi njihovog nemara, nismo to uspjeli učiniti. Krenuli su sa rekonstrukcijama mjesnih odbora da bi rekonstruirali u dječje vrtiće. Ali mi imamo u Žitnjaku već riješenu projektnu dokumentaciju, građevinsku dozvolu. Znači, prije godinu dana, početkom 2021. godine, raspisan je natječaj. Oni su ga poništili i nisu napravili ništa. Što se čeka, gospodine Tomaševiću? Primite se konkretnog posla, a ne ideoloških proslava i ideoloških zabrana kao sa zastavama u Zagrebu. Tražimo nadležnih gradskih službi da se krene sa izgradnjem dječjeg vrtića u Žitnjaku. Da možemo riješiti problem naše djece i Pešćenice Žitnjakom sa dječjim vrtićem, da se škola u Žitnjaku ne bude opterećena. Kao vijećnik mjesnog odbora Savica Šanci Borovje tražim
trenutnu aktivaciju, znači gradskog poglavarstva, vezano za ove probleme koje sam naveo. Izgradnja dječjeg vrtića i proširenje osnovne škole Borovo. Ja sam Nenad Predovan i pozivam vas da zapratite YouTube kanal Štokajča pritiskom na gumb pretplata. Pretplata je naravno besplatna, a na svoj mobitel dobit ćete informacije o svim novim epizodama na Štokajči.